Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Baris Baktaš. Kako piše pjesmu za svoju ljubav koju je nazvao Sultanija mog srca? A društvene mreže su potresle. Poznati glumac Baris Baktaš iz dana u dan postaje sve popularniji. Harizmatični glumac koji je vrhunac karijere doživio. Televizijskom serijom Krvavo cvijeće osveta postao je miljenik miliona ljudi. U inostranstvu Baris Baktaš jedan od najzanimljivijih muških glumaca u turskoj industriji televizijskih serija, poznat je i kao uzorna osoba u svom privatnom životu. Baris Baktaš uspijeva uspostaviti tron u srcima svojih obožavatelja tako što uvijek izražava svoju harmoniju sa svojom suprugom Gulom Baktaš. Zgodni glumac koji je ovu harmoniju još jednom otkrio u posljednoj objavi izazvao je veliki odjek na društvenim mrežama. Baris koji kaže da će ljetni odmor provesti sa suprugom uvijek je pažljiv prema svojoj supruzi Gulom. Glumac koji je u svakoj prilici izjavljivao da je Gulom Baktaš podržava u svim aspektima ovaj put je pred obožavaoce izašao sa emotivnom pjesmom. Baris Baktaš proslavio je godišnicu braka pjesmom koju je podijelio na svom profilu na društvenim mrežama u svojoj pjesmi. Ja sam na dnu litica. Kada si došla i poljubila moje srce, dok moje oči nisu vidjele ništa. Vidio sam sve u tvojim očima. Dok sam bio osoba koja te nije mogla čuti, ti si me udarila srce. Ja sam se plašio da ne padnem i umrem, jer sam sada nosio tvoje srce. Drago mi je što sam te oženio. Još jednom je uzviknuo svoju ljubav prema Gulumu. Ova emotivna pjesma privukla je veliku pažnju njegovih obožavatelja i brzo je postala viralna na društvenim mrežama. Fanovi su pohvalili ovu iskrenu objavu Barisa Baktaša. Podršku su iskazali komentarima poput "Takva ljubav nikada nije viđena." Vidimo pravu ljubav u Barisu i Gulumu. Baris Baktaš pokazuje da iako je na vrhuncu svoje karijere, također živi uravnotežen i sretan život u privatnom životu. Glumac koji je u svakoj prilici izražavao harmoniju sa suprugom Gulom. Ovom objavom je još jednom pokazao da su uzoran par. Par koji je svaki trenutak svog braka proživio punim plućima. Svoj poseban dan krunisao je poezijom i poklonio emotivne trenutke svojim obožavaocima. Ova publikacija imala veliki utjecaj ne samo u Turskoj, već i u inostranstvu. Obožavatelji Barisa Baktaša izrazili su svoju ljubav dijeljenjem i komentarisanjem ove emotivne pjesmina. Društvenim mrežama, ljubav bračnog para Barisa i Gulom dirnula je srca mnogih. Ljudi i usrećila ih, Baris Baktaš nastavlja da uspješno napreduje kako u poslovnom, tako i u privatnom životu. Pored uspjeha koji je postigao u karijeri, otkriva da je u privatnom životu živi sretan i miran život. Njegova harmonija, ljubav sa suprugom Gulom Baktaš, pokazuje svojim obožavateljima što znači prava ljubav. Baris Baktašu želimo uspjeh u poslovnom životu i sreću u privatnom životu. Ostavljam vama publici da odlučite šta želite da kažete ovom emotivnom pjesmom. Svjedočenje ovih lijepih trenutaka bračnog para Barisa i Gulom bilo je inspirativno i sretno iskustvo za sve. Veliki pozdrav!